Dakle, rješenje mora postati, rješenje će se desiti. Učenicima je mjesto u školi, oni moraju biti u školi, sva ono vrijeme, sva ona satnica u kojoj izostaju se mora nadoknaditi i to je po zakonu tako. To je s jedne strane. S druge strane, ministarstvo itekako proaktivno cijelo vrijeme radi na rješavanju ovog slučaja koji je nažalost došao do te razine u medijima da to mogu reći iznenađuje, ja bih rekao, svih. Ponovio sam puno puta na ovakvih situacija kao što je to konkretan ovaj slučaj. Mi u Hrvatskoj, tako reći, na dnevnoj bazi imamo stotinjak, ali oni se rješavaju unutar škola propisanom procedurom. Škola ima učenika, taj učenik ima nekakav neadekvatni način ponašanja, nakon toga formiraju jedno povjerenstvo koje onda predloži adekvatan oblik primjene nastave, koji je primjene nastave za nekog učenika, jel? I to proslijedi svojem osnivaču. Osnivač onda donosi rješenje. Po tom rješenju se onda dalje postupa. To je jedini akt po kojem se postupa, koliko rješenje nije adekvatno. To nije u redu, mora se napraviti revizija i onda naravno dani koraci koji onda iza toga slijede. Ako rješenje osnivača uključuje neke potrebe u kojima se ministarstvo treba uključiti, da li je to odobravanje posebnog razrednog odjela, da li je to odobravanje pomoćnika u nastavi, da li je to nekakav drugi oblik kojeg treba izvan redovnog financiranja nekakve nastave napraviti i odraditi, u tom slučaju ministarstvo daje suglasnost i omogućuje takvu varijantu financiranja i postupanja. Do sada, ono što ću vam reći, sve ove procedure koje sam vam iznio, za svaki zahtjev koji je bio ministarstvo u roku 24 sata izdalo suglasnosti. Prema tome, sada se razgovaramo o nečem drugom, neki drugi akteri su u igri, ko je zakazao u smislu nekih postupaka, će se vidjeti. Morate znati da u nekim teškim situacijama neke stvari se ne mogu riješiti bez nekih drugih tijela u državi, poput socijalne službe, poput pravosuđa i slično. U svemu tome skupa morate imati suradnju roditelja, bez suradnje roditelja onda se primjenjuju nekakvi oblici u kojem, mislim, ne znam da li treba, ne treba ulaziti, ali onda ulazimo već u sferu pravnih propisa i pravnih akata.